neke pozdravljene lišta, koda smo dalje. Evo. Prekrasno, hvala. Opet jedan tepi, znate da vam je onda tepi dozvolio? Hvala lijepa. Evo imamo i za gospodina Hadeka. Tu sam predsjednik. Evo. Hvala. Evo. Čekaj da ja pozdravim. A ovo je car. Evo reklamiramo našu. Hvala vam lijepa. Drago nam je da ste firme koje su u evropskim i svjetskim razmjerima vrijedni gospodarski subjekti. Radi se o stranim ulaganjima, jedno iz Italije, jedno iz Indije i praktično sve brojke koje sam čuo su zaista impresivne, a impresivne isto tako su njihovi planovi da zaposle nove ljude. I isto tako bilo mi je zaista drago čuti, što se ne događa često, da su strani investitori i naši direktori koji tu rade pohvalili odnos sa gradom Ludbregom i rekli su da kad god imaju potrebu dobiti neku dozvolu ili neki dogovor kad treba postati sa lokalnom samoupravom, da je to odmah i brzo. Čini li vlada dovoljno da bi privukla strane investitore, s obzirom da ih brojimo na prste u Hrvatskoj? Pa gledajte, vlada samo do jedne mjere može dovući, da tako kažem, investitore. Evo, imamo i zakonodavstvo koje je vrlo povoljno sada, posebno kada je riječ o strateškim investicijama. Ono što je puno teže, to je promijeniti mentalitet nego promijeniti zakone. I tu naravno da i vlada može, možda i drugčije i više napraviti, ali kažem, nije sve u vladi. Mislim da treba na neki način ograničiti naša očekivanja, jer se problemi javljaju. Znači, čisto kako to da ste odlučili evo, proslaviti sa Ludbreženima dan Ludbrega? Pa evo, ja volim otići, naravno, družiti se s ljudima kad je nešto što je važno. Mislim da je dan grada važna stvar. Osim toga, htio sam ovdje doći, kao što to zadnje vrijeme običavam, u sredinu gdje imamo dobre primjere gospodarskog rada. Gdje imamo subjekte koji su uspješni, da zajedno pogledamo, evo, mislim da je tu uloga medija iznimno važna, da zajedno vidimo da nije sve crno, da imamo vrlo uspješne gospodarske priče, da se može i da neki način zapravo da zajedno i lokalna samouprava i ja kao predsjednik ohrabrimo naše ljude, a onda i strane investitore da se upuste u tu istinu avanturu koja se zove gospodarsko. Taj samo slatko
da bi mogao sjati i kaplje danas nagrađeni sa vašim kapljama pomoći da kapi. Živjeli, dugo godina zdravi bili, na takvim i sličnim događanjima se okupljali, jer takav je život. Selo mi, hvala. Mi u gradu, i izvan grada, u susjednim općinama, u gradu Zagrebu vidjeli smo, u cijeloj Hrvatskoj, a vidio sam imate i u inozemstvu. Zaista, grad koji je centar svijeta, kako vi volite reći, treba imati investitore iz Indije, iz Italije, iz drugih zemalja i tako ćete zaista i ostati centar svijeta, kako si vi tepate, a tepamo vam i mi koji smo vam prijatelji. Želim vam puno uspjeha, želim vam da se u nekoj drugoj zgodi ponovo vidimo i da mi možete reći kako su oni razvojni planovi o kojima smo slušali i ostvare. Kako su sagrađene nove škole, kako je muzička škola krcata đaka koji uspijevaju na nacionalnim i međunarodnim natjecanjima, da je vaš košarkaški klub u prvoj ligi negdje pri vrhu, da je restauratorski zavod učinio čuda i uredio sve ove umjetnine iz povijesti, da ste otvorili nove firme, da ste učinili nove poduhvate. Ja vjerujem da vi to možete, vjerujem da hoćete i zato vam imate čestitam. Hvala lijepo.